Pozdrav djeco, dobrodošli u novu pustolovinu našeg dragog prijatelja Luke. Danas ćemo zajedno proputovati kroz vrijeme, otkriti davne tajne i zaviriti u budućnost koju još nitko nije vidio. Zvuči nevjerojatno, pa s Lukom je sve moguće. Luka i laboratorij vremena. Bila je nedjelja, mirno jutro, u kojem se ništa posebno nije događalo. Kiša je lagano rominjala po prozorskom staklu, a Luka je sjedio na podu svoje sobe i slagao stari model svemirskog broda koji mu je tata donio s buvljaka. Volio je takve starine. Činile su se kao da u sebi skrivaju priče koje samo čekaju da ih netko otkrije. Dok je pažljivo spajao zadnje dijelove, začuo je tiho škripanje iz ormara. Nije to bio običan ormar. Bio je to stari, hrastov ormar koji je stajao u kutu sobe otkako se Luka mogao sjetiti. Nitko ga nikada nije koristio. Mama je znala reći da ga ne treba otvarati, jer ništa korisno nema unutra. A tata bi se samo nasmijao i rekao, tko zna, možda skriva ulaz u drugi svijet. Luka se nasmijao na tu misao. Ustao je, prišao ormaru i odlučio, danas ću ga otvoriti. Iako je škripao i opirao se, na kraju je popustio. Unutra nije bilo odjeće ni polica, samo stubište koje je vodilo dolje u tamu. Njegovo srce je počelo brže kucati, ali znatiželja je bila jača. Uzeo je džepnu svjetiljku, obuo tenisice i bez riječi zakoračio u nepoznato. Stubište je bilo usko, vijugavo i neobično hladno. Silazio je nekoliko minuta, a onda je ispred njega zablistala vrata od nečeg što je izgledalo kao laboratorij, no ne bilo kakav. Bio je to laboratorij vremena. Zidovi su bili puni polica s neonskim bocama, cijevima kroz koje su tekle svjetlucave tekućine, a u sredini prostorije nalazio se veliki stroj s mnoštvom brojčanika, svjetala i jednim velikim sjajnim zaslonom koji je prikazivao prošlost. Stroj je projicirao slike iz prošlih vremena, dinosaure, viteške dvorce, svemirske misije. Luka nije mogao vjerovati što vidi. Na jednoj strani stroja pisalo je odaberi vrijeme, pritisni za putovanje. Bez puno razmišljanja, pritisnuo je gumb. Zaslon je zatreperio, začuo se zvuk poput šaptanja vjetra i Luka je nestao iz laboratorija. Prvo što je osjetio bio je miris zemlje, dima i konja. Bio je usred srednjovjekovnog sela. Ljudi su hodali u dugim haljinama, muškarci su nosili mačeve, a djeca su trčala s drvenim štitovima. Neki su ga čudno gledali, ali većina ga nije ni primijetila. Približio se kovaču koji je kovao veliki mač. Tko si ti, dječače? Upita ga kovač. Ja sam Luka, došao sam iz daleka. Kovač se nasmije. Vidi se. Dođi, treba mi pomoć s vatrom. Luka je proveo nekoliko sati pomažući u radionici. Naučio je kako izgleda težak rad, ali i kako su ljudi živjeli prije mnogo stoljeća. Na kraju dana stroj vremena se ponovno pojavio, lebdeći u zraku kao da ga samo on vidi. Pojavila se poruka. Vrijeme za sljedeće putovanje. Ovog puta završio je u 1970-ima. Šarene košulje, stari automobili, glazba iz velikih kazetofona. Bio je na tulumu u nekom dvorištu. Djeca su igrala gumene igre, odrasli su pričali o televizorima u boji, a Luka je bio zadivljen. Jedan dječak po imenu Marko ga je pozvao da igra s njima. Nikad te nismo vidjeli. Preselio si se. Luka je kimnuo. Baš sam stigao. Iako nije znao pravila svih igara, brzo se uklopio. Naučio je igrati Čovječe ne ljuti se na starinskoj verziji i popio prvi gutljaj domaćeg soka od Zove. Bio je fantastičan. Kad je sunce počelo zalaziti, pojavio se isti plavi sjaj. Vrijeme za sljedeće putovanje. Sada je bio u budućnosti. Ogromni gradovi s lebdećim automobilima, roboti koji poslužuju hranu, škole koje se održavaju u virtualnoj stvarnosti. Sve je bilo nevjerojatno. Jedna djevojčica u svemirskom odjelu mu je prišla i rekla, ti nisi odavde, zar ne? Imaš odjeću iz prošlosti? Luka se nasmije. Ja putujem kroz vrijeme. Djevojčica je uzbuđeno rekla, onda moraš vidjeti našu vremensku arhivu. Odvela ga je do zgrade koja je ne izgledala kao stakleni oblak. Unutra su bile kapsule sa snimkama svih mogućih povijesnih trenutaka. Ovdje čuvamo sve važno, i dobro i loše. Da učimo. Luka je shvatio koliko je važno pamtiti prošlost
i graditi bolju budućnost. Svijet u kojem su svi učili iz pogrešaka bio je nešto predivno. No, vrijeme je opet došlo za polazak. Stroj se ponovno otvorio. Kad se vratio u svoj ormar, sve je bilo kao prije. Kiša je i dalje padala, svjetlo iz sobe bilo je toplo i umirujuće. Ali Luka nije više bio isti. Osjećao je kao da je proživio 1000 dana, upoznao bezbroj ljudi i naučio toliko toga što nijedna škola ne može naučiti. Zatvorio je ormar. Pogledao svoj svemirski brod na podu. Osmjehnuo se. U tom trenutku tata je ušao u sobu. Luka, ručak je gotov, što si radio? Luka je slegnuo ramenima i rekao, ma ništa, samo sam putovao kroz vrijeme. Tata se nasmijao i odmahnuo rukom. Naravno da jesi. Ali Luka je znao. I stroj zna. A možda jednog dana opet zasvijetli i opet ga pozove. Jer vrijeme čeka samo one koji se usude zakoračiti izvan svakodnevice. Pouka priče. Vrijeme je dragocjeno i neponovljivo. Kad razumijemo prošlost i maštamo o budućnosti, postajemo bolji ljudi. Svaka generacija ima svoje snove, ali ono što ih povezuje je želja da ostave svijet boljim nego što su ga našli. I to bi bila još jedna Lukina pustolovina. Ovaj put kroz vrijeme. Tko zna kamo će ga put odvesti sljedeći put? Možda u svemir. Ili duboko pod more. Ili u vlastiti san. Ako ti se svidjela ova priča, stisni like da znamo da želiš još ovakvih pustolovina. I pretplati se na kanal Lukine pustolovine. Jer svaka nova priča može biti baš tvoja sljedeća avantura. Vidimo se uskoro, a do tada ostani znatiželjan i spreman za sve.